Ne postoji osoba na svijetu koja ne zna plesat. Odlučila sam se sudjelovati u Skillboxu zato što mi je to bio veliki izazov, moram vam priznati. Prvo me je bilo malo i strah, jer kako sumirati sebe samu, kako sumirati vještine koje sam stekla kroz ples i plesnu umjetnost, kako sumirati karijeru, kako prenijeti nekom ko me gleda najvažnije stvari i najkorisnije stvari u koje stvarno vjerujem i koje su meni pomogle da živim svakodnevno svoj život kao neki bolji čovjek. Želim prenijeti na ljude tu ljubav, tu vjeru, tu dobrotu i sve vještine koje znam na vas, da u tome uživate i da zaplešete. Ja sam Larisa Lipovac-Navojec, a ovo je moj Skillbox.